kada je naša ekipa čula da dvojica momaka, braća Dejan i Nenad Rajković, podno Avale prave rakiju, razvijaju svoj brend, a pritom se bave i jednim vidom agriturizma, nije nam bilo teško da se zaputimo u njihovo selo Zuce. Pozitivno iznenađenje je usledilo odmah, jer su u pitanju dva urbana momka od 30 i 28 godina koji su odrasli u ruralnoj sredini blizu glavnog grada, ali upravo ta svetla Velegrada nisu ih povukla da što pre odu sa svog ognjišta, čak naprotiv. Njihova poslovna priča koju grade već nekoliko godina mogla bi da bude vodilja brojnim mladima koji se premišljaju da li u poljoprivredi ima budućnosti. Od malena smo učili da rad na selu, tako da smo upoznati sa svim tim i samim tim smo zavoleli i rešili smo da ostanemo na selu i da mi to nastavimo da se bavimo tim što su se bavili naši roditelji. Pa ova lokacija Zuce je jako blizu Beograda, ali opet daje sve čari pravog seoskog turizma gde možda se vidi od krave, stoke razne do voća, prirode, sve ono što je negdje u sklopu sela i što može čovjek da vidi u prirodi. Od malih nogu su momci navikli da se bave poljoprivredom. U sklopu svog domaćinstva uvek su imali nekoliko vrsta voća koje su uzgajali i nešto od stoke. Dok je ovaj tandem bio mlad, na njihovog oca je pao najveći teret. Međutim, kako su momci stasali, preuzeli su većinu poslova, profesionalizovali proizvodnju voća i upustili se i u preradu. Što se tiče voća, imamo kajsije. Imamo oko pola hektara pod kajsijom koju prerađujemo uglavnom za našu rakiju. Od šljive imamo stare autohtone sorte uglavnom, kao što su crvena ranka, imamo čačanske sorte šljive, isto oko hektar pod zasadima. Imamo zasade dunje, neke manje, recimo od 30 ari. Imamo naš vinograd, imamo maline koje koristimo za naše likere, imamo višnje, jagode, i bavimo se preradom voća gdje imamo naše proizvode od voća kao što su džemovi, slatka, domaći sokovi, domaće rakije i voćni likeri. Mi smo razvili brend Rakija Vojvoda. To je naša bila ideja još pre više godina. Krenuli smo da gradimo našu priču polako, gdje smo usavršavali naše znanje i kada smo neko znanje koje smo mi naučili od raznih tehnologa i raznih prijatelja primenili na našu destileriju. Naš cilj je da bude ograničena serija gdje se količina rakije odnosi samo na kapacitete naše same destilerije. Mi proizvodimo rakije od šljive, rakije od kajsije, dunje, viljamovke, imamo razne likere, preporučujem liker od maline, jagoda, višnja, orahovača, medovača. Mi smo dopunili tradicionalni način pečenja rakije sa novim sferama, enzimi, kvasci, hrana za kvasce, to neko kvalitetnije alkoholna fermentacija, gde je kvalitet rakije poboljšan. Posla najviše ima tokom leta i jeseni kada voće sazreva, kada dođe berba, a samim tim i pečenje rakije. Ne pada ni jedan posao teško braći Rajković. Jednostavno njihova deviza je ako uložiš maksimum u proces proizvodnje, rakija će uloženo vratiti kvalitetu. Naša reklama je kvalitet, tako da do novih kupaca uglavnom dolazimo po preporuci, tako da nas se konstantno širi naše tržište gdje smo ušli u nekoliko beogradskih restorana, kafića, uskoro ulazimo i maloprodajne objekte. Pa gradi se brend tako prvo kvalitetom. Morate da ima vaš proizvod kvalitet, znači da ljudima se sve svidi, da vi uživate u tome, da će ljudi da to prepoznaju. Mora da se ispriča priča kako je nastao taj brend, koliko je truda, ljubavi uloženo u sam proizvod. Nakon toga ide neka vizualna predstavljanje samog proizvoda, kako će da vas dočaran drugim ljudima koji žele da probaju vaš brend. Ako niste imali priliku da probate rakiju ili druge specijalitete od voća koji se proizvode na ovom imanju, naša preporuka je da to uradite što pre. A od ove porodice uvek imate otvoren poziv da svratite u njihovo domaćinstvo i iz prve ruke uživate u ovim specijalitetima. Tako da je naš cilj da što veći broj ljudi koji nisu u svetu poljoprivrede, u svetu života na selu, dođu, vide, upoznaju se i da saznaju kakav je to život na selu. Mislim da život na selu je vrlo zanimljiv, samo treba da se prepozna iz kog ugla se gleda. Pa svakako prvi dolazak je standardna procedura gde se posluže sa slatkom od raznih voća, nakon toga kvalitetna stara kuhinja koje su bake i deke koristili tokom svoje ishrane, upoznavanje sa procesom proizvodnje rakije, obilazak voćnjaka, sve ono što život na selu ima da ponudi. Čini se da utisci koji gosti ponesu sa sobom daju dodatnu snagu ovim momcima za dalje unapređenje cele priče oko agriturizma. Pa utisci su super, pošto bili smo i razne porodice sa svojom decom, gde su deca i vremenom nedeljama posle toga pričali kako nam je bilo super na selu, da želimo ponovo da dođemo, gde su probali naše proizvode, gde su ostali naši verni kupci i posle toga. Nenad i Dejan su zaduženi za većinu poslova, ali recept za pripremu rakije i dalje drži njihov otac, dok je mama zadužena za pripremu hrane i slatkog programa od voća. Upravo činjenica da je porodica na okupu i da zajedničkim naporima dolaze do uspeha u biznisu daje poseban šmek celoj priči braće Rajković. Mi mislim da smo doneli pravu odluku, jer ljudi su prepoznali naš kvalitet i naš trud, tako da samim tim oni nam daju i podstrek da mi nastavimo da se bavimo ovim i podižemo još sve na još veći nivo i veće količine, tako da smo zadovoljni. Ono što nam srce kaže to je ovo, da ostanemo ovo i da se bavimo ovom proizvodnjom, da živimo na selu i da od toga živimo. To je naš cilj i mi uživamo u tome. Zato ne oklevajte. Ako ste u ovim toplim letnjim danima rešili da jedan vikend pobegnete iz grada u prirodu, svratite da vidite šta se krčka u domaćinstvu Rajkovića. Nasmijani domaćini će vas dočekati, a uz prijatan razgovor i kvalitetnu hranu i piće, vreme će proleteti i jedino za čime ćete žaliti je što niste ostali duže. Bar je takve utiske naša ekipa ponela sa ovog snimanja.